Zvijezdana kiša. Bila jednom jedna djevojčica koja je ostala bez roditelja. Bila je tako siromašna da nije imala ni šta jesti ni gdje spavati. Jednog dana naiđe na djedicu koji ju je zamoli. Daj mi komad kruha, gladan sam. Iako je imala samo taj komad kruha, djevojčica mu odmah dade. Nešto kasnije srela je uplakanog dječaka koji je rekao, hladno mi je, daj mi molim te nešto da ogrnem. Djevojčica skine svoju kapu i dadne. Zatim ugleda djevojčicu koja nije imala čak ni haljinu. Sva je drhtala od zime. Naša djevojčica se sažali i da joj svoju haljinicu. Idući tako stigne do šume, a tamo sretne potpuno golu djevojčicu. Naša drugarica je pomislila, ubrzo će pasti mrak i niko me neće vidjeti. Skinula je svoju majicu i dala je drugoj djevojčici, a samo joj je to bilo ostalo. Sjela je ispod nekog drveta da tu prenoći. Bilo je strašno hladno, a ona je bila sretna što je pomogla drugima. Iznenada u daljini ugleda mnoštvo sjajnih zvijezda, koje kao da su joj se približavale. Kako su samo lijepe! Nikad nisam vidjela zvijezde ovako izbliza. Zvijezde su se lagano spuštale sve dok se nisu zaustavile na njenom dlanu. U dodiru s njenim rukama zvijezde su se pretvarale u zlatnike. To je bila nagrada za njenu dobrotu. Djevojčica je sada imala puno zlatnika i više nije morala ni gladovati, ni trpjeti hladnoću, ali je mogla i dalje činiti dobro drugima.